Više od 200 miliona kuna je trenutno investicija u tijeku, neke su netom završene, poput uređenja obale Male Neretve, aglomeracije, poduzetničke zone, reciklažnog dvorišta. Isto tako u najavi imamo i pripremljene projekte i čekamo plan naše vlade za oporavak i otpornost i očekujemo da možemo aplicirati u ruralnom razvoju, u turizmu, u kohezijskom fondu itd. Sve imamo pripremljeno. I mislim da bez ove podrške premijera Plenkovića, bez naše vlade, ovi projekti bi bili gotovo nemoguće, odnosno otežano bi bilo da kako završi. Ja se nadam da će građani to prepoznati, da je ovo povijesna prilika za Opuzen, da će izići na izbore u nedjelju i da će podržati mene i našeg župana Nikolu Dobroslovića za još jedan mandat. Hvala. Evo, tu smo u Opuzenu, utvrdi Hrvatske demokratske zajednice, kao što je cijela naša županija, i zahvaljujem predsjedniku i vlade naše stranke da je došao i ovdje u Opuzen i u Metkoviću Dubrovnik dati potporu nama, kandidatima u drugom krugu. Najvažnije je da nam vlada je do sada, a i da za naše programe daje potporu za razvoj ove županije. Činili smo puno u proteklom mandatu i u mandatima prije toga. Gradonačelnik Opuzena je iznimno puno radio i puno uradio za Opuzen. Opuzen je jedna od jedinica lokalne samouprave koja ima najviše projekata, puno ih ima iz evropskih fondova. Ja mogu samo kolegi čestitati na onome što je do sad radio. U prvom krugu je, kao što znamo, odnio najviše glasova. Ja sam također zahvalan Opuzencima što su meni dali snažnu potporu i siguran sam da će i on i ja kao kandidat naše stranke i koalicije u županiji za idući mandat da ćemo ponovno dobiti povjerenje birača. Činili smo doista sve što smo mogli u proteklom vremenu. Imamo program, za nama je Pelješki most, pred nama je autocesta do Dubrovnika i siguran sam da ćemo sve to kao i do sada uz potporu vlade realizirati. Pozivam sve da iziđu na izbore i da daju povjerenje onima koji su do sad potvrdili kako treba raditi u lokalnoj i regionalnoj samoupravi.
i to je jamstvo da će to raditi i u budući. Lijepa, molim sada predsjednika stranke i premijera. Dobar dan, evo drago mi je da smo danas i u Opuzenu. Moja puna podrška gospodinu Ivi Daljeviću za još jedan mandat gradonačelnika ovdje u Opuzenu. Uvjeren sam da će ovu uvjerljivu prednost koju ima iz prvog kruga pretočiti u snažnu pobjedu u drugom krugu i time potvrditi da su projekti koje je provodio u ovom mandatu, ali i mandatima prije toga, dali značajan doprinos kvaliteti života ovdje u Opuzenu. Također, snažna potpora i Nikoli Dobroslaviću za još jedan mandat župana Dubrovačko-neretvanske županije. Mislim da su i župan Dobroslavić i gradonačelnik Daljević jedni od najiskusnijih HDZ-ovih političara upravo ovdje na jugu Hrvatske i da sa svojim iskustvom, projektima, ali što je najvažnije sa postignućima, ulijevaju povjerenje prema biračima i da će u kvalitetnoj suradnji sa Vladom Republike Hrvatske nastaviti pridonositi razvoju Dubrovačko-neretvanske županije i Opuzena. Mi ćemo im sa svoje strane, kroz sve resore, kroz sve sektore pomoći, osobito ovdje u dolini Neretve, kada je riječ o poljoprivredi, kada je riječ o laganjima infrastrukturu, gospodarstvu i na taj način učiniti život kvalitetnijim i boljim. Hvala vam. Da bi rekao.